Nastavljamo sa Jakovljevom poslanicom i danas ćemo završiti, ili ne, još sljedeći put. Da, još sljedeći put, nikak da završimo, ali evo, neke stvari smo prošli, neke smo preskočili, ali evo, danas ćemo, znači, pogledati stihove iz Jakovljeve poslanice, poglavlje 5, stihovi 1 do 12. Znači, danas ćemo pogledati te stihove, a sljedeći put malo idemo u Stari Zavjet, pogledat ćemo knjigu o Jobu, a onda se ponovo vraćamo u Jakovljevu poslanicu. Tako da znate plan. Znači, sljedeći put knjiga o Jobu, probat ćemo proći kratko kroz tu knjigu, zato jer se u ovom tekstu spominje Job. I to je vrlo interesantna knjiga i naravno trebali bi duže vreme da ju proučimo, ali da barem dobimo one osnove što se to događalo. Ali evo, za večeras ćemo pročitati stihove iz Jakovljeve poslanice, poglavlje 5, stihovi 1 do 12. Molio bih vas da ustanete. Biblija kaže: Hajde sada, bogataši, plačite i jaučite nad bijedama koje na vas dolaze. Bogatstvo je vaše istrunilo i odjeću su vaši moljci izjeli. Zlato vaše i srebro je zahrđalo i hrđa će njihova biti svjedočanstvo protiv vas, te će proždreti tijela vaša kao oganj. Zgrnuli ste blago za posljednje dane. Evo nadnica radnika koji su ubirali vaša polja, koji ste im prijevarom uskratili, viče. I vapaj onih koji su želi, doprli su do ušiju gospoda Sabaota. Uživali ste na zemlji i vodili raskalašeni život. Utovili ste srca svoja kao za dan klanja. Osudili ste i ubili pravednika, a on vam se ne odupire. Strpite se dakle, braćo, do dolaska gospodnjeg. Evo, poljodjelac iščekuje dragocjen plod zemlje, te strpljivo čeka na njega dok ne primi kišu ranu i kasno. Strpite se i vi, učvrstite srca svoja, jer se dolazak gospodnji približava. Ne gunđajte, braćo, jedan protiv drugoga, da ne budete osuđeni. Evo, sudac stoji pred vratima. Uzmite, braćo moja, za uzor podnošenja patnji i strpljivost proroke koji su govorili u ime gospodnje. Evo, blaženima nazivamo one koji su ustrajali. Čuli ste za Jobovu strpljivost i vidjeli ste ishod koji je dao gospodin. Jer je samilostan gospodin i milosrdan. Ali iznad svega, braćo moja, ne kunite se ni nebom, ni zemljom, niti kojom drugom zakletvom, nego vaše da neka bude da i ne, ne, kako ne biste pali pod osudu. Amen. Oče nebeski, hvala ti za tvoju riječ, hvala ti za tvoga sina Isusa Krista i hvala ti za oca koji ga je poslao i za Duha Svetoga koji je večeras ovdje s nama i koji nas želi uputiti u svaku istinu. Molim te, gospodine, pomogni nam da razumijemo tvoju riječ, da razumijemo tvoju poruku. I hvala ti, gospodine, da se tvoj dolazak približava i znamo po onome što se događa oko nas, po znacima koje si nam ti dao. Hvala ti na tome, gospodine, i molim te da nam pomogneš da se učvrstimo, da budemo strpljivi i da budemo dobri svjedoci za tebe. I molim te da večeras kada odlazimo, da budemo kršćani koji će htjeti živjeti za tebe. Molim te to u ime našeg spasitelja, gospodina Isusa Krista. Amen. Izvolite sjesti. Ako se sjećate, zadnji put smo završili za jednom jako dobrim stihom koji kaže: stoga onome koji zna činiti dobro, a ne čini, grijeh mu je. Ovo je jedan stih koji je jako, jako opasan, da tako nazovem. Zato jer svatko od nas
dobro zna da može više dobra činiti nego čini. Ako si iskren s Bogom, ako si iskren sa samim sobom, onda ćeš znati da uvijek možeš učiniti više. Jer znaš, ako si kršćanin koji je ponovo rođen, koji čita Bibliju, znaš što je dobro. I znaš da trebaš činiti dobro. To ljudi ovog svijeta znaju, ali ljudi ovog svijeta ne razumiju što to znači činiti dobro. Ljudi ovog svijeta misle da je najbolja stvar koju možeš učiniti je to da nekog nahraniš, da mu pomogneš, tako dalje. Mi znamo da je to važno, ali znamo da je najvažnije od svega čovjeku objasniti Božji plan za spasenje. Dati čovjeku priliku da prizove Isusa u svoj život kako bi bio spašen za cijelu vječnost. To je najveće dobro djelo koje mi možemo učiniti. Uz sve to, uz naše propovjedanje evanđelja, naravno da ide i briga. Da ide i briga za ljude koji su stvarno potrebi. Znači, briga za siromahe, briga za udovice, to me Pavao govori. Ali, kaže, ali pazi, Pavao tamo kaže, sjećate se, prije par tjedana smo imali, one koje su stvarne udovice, prave udovice, isto tako mi danas, moramo paziti ko je stvarno siromah, ako nije. Mnogi danas žele odglumiti siromahe, ne bi li nešto izvukli. I zato uvijek trebamo Božju mudrost i staviti na prvo mjesto evanđelje Božje, a ne socijalnu ulogu crkve. Ne to da hranimo siromahe. Isus je rekao, brinite se za siromahe, ali kako se možemo brinuti za njih? Tako da ih upoznamo s Božjim planom za spasenje. Tako da im damo priliku da budu spašeni, da promijene svoj život. I zato kaže Biblija, blago siromašnima, blaženi siromašni u duhu. Njihovo je kraljestvo Božje. Siromašni duh. Kasnije čitamo, to je evanđelje po Mateju, evanđelje po Luki. Luka kaže, blaženi siromasi. Znači, ne kaže ovo u duhu. Znači, blaženi siromasi. I često puta siromaštvo prije dovede čovjeka do Boga nego bogatstvo. To je povijest pokazala, to je iskustvo. Ne kažem da je uvijek tako, ne, ali češće je tako. Dok su ljudi u velikoj potrebi na imaštini, onda često puta prije počinju razmišljati o Bogu. Amen. I čitali smo one stihove iz Izreka. Bolje ući u kuću gdje je žalost nego u kuću gdje je radost. To je isto tako. A siromašni su često puta žalosni. Ne možeš se niti veseliti ako ti u životu ne ide baš sve najbolje. No, u svakom slučaju, Bog ne želi da ljudi budu siromasi. Daleko od toga. Čitamo u Starom Zavjetu da Bog kaže, i knjiga propovjednika, mudri Solomon kaže, sad parafraziram, ali kaže da, Bože, nemoj mi dati bogatstva da te ne bi zaboravio. I Bože, nemoj mi dati siromaštva da te ne bi prokleo. Ljudi često puta za svoje siromaštvo krive Boga. Ali Bog nije kriv da su oni siromašni. Bog što više kaže da onaj tko će prihvatiti njega kao spasitelja, koji će se pouzdati u njega za vječno spasenje, da će se on brinuti za njega. Da će se brinuti, znate kako? Da će mu dati jesti i piti. Da će mu dati odjeću. Da će mu dati tamo gdje će spavati. Znači, Bog, da, Bog ne kaže da će biti bogat. Bog ne obećava luksus, ali Bog kaže da će biti s njima i da će se brinuti za njih. I to je velika stvar. I nitko ne mora biti gladan. Bog će se pobrinuti. A najčešće se siromaštvo povezuje sa gladi. E ljudi, ako su jako siromašni, onda su gladni. To je najčešći slučaj. No u svakom slučaju, Bog se brine za one koji postanu njegova djeca.
I to je samo poziv svima, i bogatima i siromašnima, da prihvate Isusa Krista kao svog spasitelja. Međutim, ovdje evo, Jakov govori nešto o bogatašima. Ako se sjećate, mi smo govorili nešto o tim bogatašima. I ako se sjećate one stihove da je lakše bogatašu proći kroz iglene uši nego ući u Kraljevstvo Božje. I ako se sjećate, to su stihovi iz Evanđelja po Luki, poglavlje 6. Evanđelje po Luki, poglavlje 6, stihovi 24 do 26. Luka 6. Luka 6. 24 do 26. Ovdje Isus govori. Ali ja o vama, bogataši, jer ste primili svoju utjehu. Ja o vama koji ste siti, jer ćete gladovati. Ja o vama koji se sada smijete, jer ćete tugovati i plakati. Ja o vama kad svi ljudi budu o vama dobro govorili, jer su isto tako činili lažnim prorocima očevi njihovi. Ja o vama, bogataši, jer ste primili svoju utjehu. I često puta je slučaj da bogataši su oni koji vjeruju svome bogatstvu više nego Bogu. Oni stavljaju bogatstvo ispred Boga. Oni se pouzdaju u svoj novac, u svoje bogatstvo, u svoje zlato i srebro i misle da će ih to spasiti. I to je jako tragično. Tragično je to da čak ovdje postoji poslovica koja kaže da novac i rajska vrata otvara. Jeste to čuli? Novac i rajska vrata otvara. Čuli ste? Čuli ste, evo, većina je čula. Znači, nisam ja izmislio poslovicu. To ljudi govore. I to je tragično. Oni čak misle da mogu novcem kupiti Boga. Da mogu zlatom i srebrom sebi osigurati da budu spašeni. Međutim, nije to tako. Spasiti se možeš jedino da se u potpunosti pouzdaš u Isusa Krista. I zato Luka kaže, blago siromasima. Ako ti želiš doista biti spašen, u trenutku spasenja, u trenutku kad priznaješ Isusa kao svog spasitelja, ti se moraš pouzdati jedino i samo u njega. I u onom trenutku, ako si bogat, ti postaješ siromah, ako si stvarno spašen. Ako se bogataš se može spasiti. Može tu doći čovjek koji je, ne znam, bogatiji od Bill Gatesa, ako dođe u ovu crkvu i čuje evanđelje i istinski zavapi Bogu i kaže, Bože, ja se jedino u tebe pouzdam, on će biti spašen. Ali u tom trenutku on mora postati siromah, jer se u tom trenutku pouzdao samo u Isusa za spasenje. Ako on dođe i kaže, e Isuse, ja se pouzdajem u tebe i u svoj novac, da ću biti spašen, on neće biti spašen. I to je problem, da ljudi ne razumiju spasenje. Mnoge crkve ne razumiju spasenje. Mnoge crkve kažu Isus plus nešto, Isus plus krštenje, Isus plus novac, Isus plus desetak. To neki kažu, Isus plus da moraš davati novac u crkvu, onda si spašen. To mnogi govore da bi izvukli novce. Čak te institucijske religije poučavaju tako ljude. E, pa ti ćeš tada u čistilište, pa ćeš onda plaćati tu mise zadušnice, pa onda kad se dovoljno novaca skupi, e onda će tvoja duša iz čistilica poskočiti u raj. I svi ćemo biti sretni. Lijepo su to zamislili. Samo da bi novce uzeli ljudima. I nažalost, danas više nego ikad, makar je uvijek se vrtilo sve oko novca, ali činjenica je da danas više nego ikad se sve vrti oko novca. Čitat ćemo sad ove stihove koje govore da se nekad vrtilo oko novca. Jako puno toga. Pogledajte, Jakov to lijepo objašnjava, to smo na početku preskočili, ali evo, s razlogom, to je druga poglavlja Jakovljeve poslanice, kad on malo objašnjava o tome
kad neko dolazi u crkvu, neko ko je malo bogatiji. Pogledajte stihove, znači iz Jakovljeve poslanice, poglavlje 2, stihovi 1 do 10, Biblija kaže: Braćo moja, nemojte s pristranošću imati vjeru gospodina našeg Isusa Krista, gospodina slave. Jer dođe li na vaš skup čovjek sa zlatim prstenom i u sjajnoj odjeći, a dođe i siromah u ružnoj odjeći. I vi pogledate na onoga koji nosi sjajnu odjeću pa mu kažete: Ti sjedni ovdje na dobro mjesto. A siromahu kažete: Ti stani ondje ili sjedi ovdje ispod mog podnožja. Niste li tako i vi napravili razliku među sobom i postali suci sa zlim namislima? Čujte, braćo moja ljubljena, nije li Bog izabrao siromahe ovog svijeta da budu bogati u vjeri i baštinici kraljevstva koje je obećao onima koji ga ljube? A vi ste prezreli siromaha. Nisu li bogataši ti koji vas plače i ne vuku li vas oni na sudove? Ne hule li oni vrijedno ime po kojem ste vi pozvani? Ako li izvršavate kraljevski zakon prema pismu, ljubi bližnjeg svog kao samog sebe, dobro činite. Ali ako ste pristrani, grijeh činite i zakon vas presvjedočuje da ste prijestupnici. Jer tko bude držao sav zakon, a posrne u jednome, postao je kriv za sve. Ovaj stih 10 je jako važan da razumijemo Božje kriterije za grešnost. Božji kriteriji su viši nego naši. Bog kaže, ako u jednom posrneš, postao si kriv za sve. To je Božji standard grešnosti. Ljudski standard, ako imaš više dobrih osobina, a manje loših, ti si onda dobar. Bog kaže, Isus kaže, jedino je Bog dobar. Nitko od nas na ovoj zemlji ne može se nazivati dobar. Ne može reći, ja nisam prijestupnik zakona. Svi smo mi prestupili zakon. Svi smo mi grešnici pred Bogom. Dobro, to je onako još dodano, ali evo da se vratimo ovdje kad kaže, znači, a vi ste prezreli siromaha. Nisu li bogataši ti koji vas tlače i ne vuku li vas oni na sudove? Bogataši tlače siromahe. To je bilo cijelu povijest. I nažalost bit će do kraja dok će trajati ovaj svijet. Da bi neko bio bogat, neko drugi mora osiromašiti. Neko drugi mora iskoristiti, znači, tog čovjeka. I znamo da u društvu u kojem živimo nije pravedno. Ovo nije društvo kakvo Bog želi. Bilo kak se ono nazivalo. Niti ikada u povijesti bilo pravednog društva. Bog će stvoriti pravedno društvo na ovoj zemlji. Društvo koje će počivati na pravdi. Kada će Isus doći i vladati na ovoj zemlji. Kada ćemo mi kraljevati zajedno s Isusom. Onda će Bog pokazati da je to moguće. Ali sada vidimo da ne postoji pravedno društvo. Da ovo što se događa pred našim očima je to da nema pravde na ovom svijetu. Koliko god vi tražili, pravde na ovom svijetu nema. Nema pravednosti na ovom svijetu. I evo, ovdje kaže, evo nadnica radnika koji su ubirali vaša polja, koji ste im prijevarom uskratili, viče. I vapaj oni koji su želi doprli su do ušiju gospoda Sabaota. Bogataši su izrabljivali radnike. Bogataši su ti koji su im uskratili ono što su zaradili. Ima jedan stih još u Bibliji koji kaže, vrijedan je radnik svoje plaće. Vredan je radnik svoje plaće. Ako čovjek radi, mora dobiti plaću. Ali nažalost, postoji negdje u svijetu gdje ljudi rade, a nemaju plaće. Postoji jedna zemlja na brdovitom Balkanu u kojoj ljudi rade,
a ne primaju plaće. Znate li kako se zove ta zemlja? Znate. Žalosno, ali nije to jedina zemlja. Svugdje po svijetu. Možemo pitati sad brata Smitha, kad će doći, on je proputovao preko 80 i ne znam, 5 zemlja na svijetu, da ga pitamo kak je tamo. Znate što će reći? Isto. Ljudi su zakinuti, prevareni i tako dalje. Svugdje ista priča. Da li se radi o Americi, o Čileju, o Hrvatskoj, o Rusiji, Kini, svugdje ista priča. I to Biblija govori. Ali hvala Bogu da postoji Bog koji sve to vidi, koji sve to piše, kaže Stari Zavjet, da se sve to obilježi u knjige. On vodi zapisnik. On vodi zapisnik i on zna tko je bio onaj koji je zakinuo. I zato kaže ovdje, i vapaj onih koji su želi, doprli su do ušiju Gospoda Sabaota. Ovo Gospod Sabaot znači Gospod nad vojskama. Gospod ratnik. Bog nije nekakav starac tamo kojega baš briga za ovaj svijet. Ili nekakav, ne znam, da ne upotrebim loš izraz, nekakav biski čmenjak koji se svima ulaguje i tako dalje. Gospod je Bog nad vojskama. On je Gospod Sabaot. On je onaj koji će svakome platiti. On je onaj koji će se svakom osvetiti. On je onaj koji kaže, moja je osveta, ja ću je vratiti. I zato kaže ovdje Jakov, bogataši, plačite i jaučite. To je poruka bogatašima. Plačite i jaučite. Uskoro dolazi Isus. Vi koji ste pokrali ljude, vi ćete platiti. I što kaže dalje? Uživali ste na zemlji i vodili raskalašeni život. Utovili ste srca svoja kao za dan klanja. Uživali ste na ovom životu. I nije bilo muke na njihovim ustima kad su umirali, kaže Psalam 72. Nije. Nemojte misliti da će oni zločasti bogataši umirati u mukama. To su mene tako učili. Sve se vraća, sve se plaća. Da, vraća se, ali na onom drugom svijetu. Mnogi ljudi koji su živjeli protiv Boga cijeli život u grijehu, doživjeli duboku starost. Umirali, ha, ha, ha. Ali jednog dana, kad umre, oni će doći pred Boga. Onda više neće biti ha, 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 ho, ho, ho. I trebali bi se zapitati svi ti i dati im priliku da se pokaju. Bog je milosrdan i milostiv. On želi da se svi spase i bogataši. Samo radi se o njihovoj odluci. I teško je. Kad si bogat, teško je. Teško je slijediti Boga. Teško je i prihvatiti Boga. Evo, pročitat ćemo, evo, ako imamo vremena. I ako imamo vremena, možemo pogledati iz Evanđelja po Mateju, jedan interesantan tekst, 19. poglavlju. Onom mladiću koji je došao do Isusa, vrlo mudro razgovarao, ali imao je jedan problem, da. Imao je jedan problemčić. Znači, poglavlje 19, stihovi 16 do 30, Biblija kaže. I gle, jedan je došao i pitao ga, učitelju dobri, kakvo dobro djelo moram učiniti da bih imao život vječni? A on mu je odgovorio, zašto me nazivaš dobrim? Nitko nije dobar osim jednog, to jest Boga. Ali ako hoćeš ući u život,
drži zapovjedi. Upitao ga je ko je. Isus je odgovorio, ne ubij, ne počini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno. Poštuj oca svoga i majku i ljubi bližnjeg svog kao samoga sebe. Mladić mu je rekao, sve sam to držao od svoje mladosti, što mi još nedostaje? Isus mu je rekao, ako hoćeš biti savršen, idi, prodaj što imaš i daj siromasima, pa ćeš imati blago u nebu, onda dođi i slijedi me. A kad je mladić čuo tu besjedu, otišao je žalostan jer je imao veliki imetak. Tada je Isus rekao svojim učenicima, uistinu vam kažem da će bogataš teško ući u kraljevstvo nebesko. I ponovo vam kažem, lakše je devi proći kroz ušicu igle nego li bogatašu ući u kraljevstvo Božje. Kad su njegovi učenici to čuli, silno su se začudili govoreći, tko se onda može spasiti? A Isus ih je pogledao te im rekao, ljudima je to nemoguće, ali s Bogom je sve moguće. Na to je Petar odgovorio rekavši mu, gle, mi smo napustili, sve napustili, počeli te slijediti. Što ćemo zbog toga imati? A Isus im je rekao, uistinu vam kažem da ćete vi koji me slijedite u preporodu, kad sin čovječi sjedne na prijestolje svoje slave i vi sjedite na 12 prijestolja i suditi 12 plemena Izraela. I svaki koji ostavi kuće ili braću ili sestre ili oca ili majku ili ženu ili djecu ili zemlje radi imena mojega stostruko će primiti i baštiniti život vječni. Ali će mnogi prvi biti posljednji, a posljednji prvi. Vidimo ovog mladića koji imao jedan problem. I taj problem je bio da je bogatstvo stavio ispred Boga. Njemu je imetak bio važniji od Boga. Ja ne kažem da Bog svima nama kaže idi i prodaj sve što imaš, prodaj siromasima. Ne. Ako ti je Bog na prvom mjestu, onda ti to Bog neće reći. Ali slučaj ovoga mladića je bio da je on bogatstvo stavio prije Boga. I zbog toga mu je Isus rekao prodaj sve, daj siromasima i onda me slijedi. I on nije bio spreman to učiniti. Zato je bogatstvo i imetak ljubio više nego Isusa. To samo pokazuje da ako bogatstvo staviš ispred Isusa, onda nećeš niti imati blagoslov, niti ništa na ovom svijetu. Naravno, ovaj čovjek to nije učinio, ali mnogi su to učinili. Kroz povijest znamo da mnogi ljudi su doista bili spremni i na taj korak. Koji su bili stvarno bogati, odrekli se svoga bogatstva. Slušali smo onom misionaru koji je bio iz bogate obitelji, svega se odrekao, htio biti misionar u Indiji i onda na putu za Indiju je umro i pokopan u Egiptu i tako dalje. Čuo sam tu priču, istinita priča, zna se ime, zaboravio sam ime i tako dalje. To samo pokazuje da ima ljudi koji su spremni sve ostaviti i krenuti za Isusa. No evo, još jednu stvar sam htio s vama podijeliti ovu vezi ovog termina koji Jakov ovdje koristi, a to je taj termin Gospod Sabaot. Znači to je Gospod nad vojskama. Gospod ratnik. I to je znači jedno od Božjih imena. Znači Bog kroz Bibliju dolazi nam, znači objavljuje nam se kroz Bibliju u znači više imena. Najčešća imena su znači Elohim, Eloah, El, Adonai, Sabaot, Šadaj i ono najpoznatije, a to je Jahve. Najčešće, znači, čitamo znači, ime Božje kao Jahve. Kad je Mojsije pitao, to je u knjizi Izlaska, Mojsije pitao kako da kažem kome je poslao, onda mu je Bog rekao, ja sam koji jesam, ja jesam. To je taj židovski tetragram, JHVH.
Znači, to je Bog koji se objavljuje pod tim imenom. Ja sam koji jesam. A isto tako, u Bibliji se, evo da vam dam informaciju, najčešće spominje to ime, preko 6000 puta. Dok se ime, evo, ime Adonaj spominje oko 2500 puta, tu nešto malo više. Isto tako, ime El se često pojavljuje, a ima jedno interesantno ime Eloah, od kojeg dolazi ime Allah, koji su preuzeli, znači, muslimani. Ali to je bilo izvorno ime za židovskog Boga. Tako da vidimo da se evo Bog objavljuje u različitim, znači pod različitim imenima. I zato Jakov koristi, znači u ovom kontekstu, ime Sabaot, Gospod nad vojskama. Znači da je Gospod nad vojskama onaj koji je ratnik, onaj koji će vratiti. Znači, onaj koji će, znači, se pobrinuti da se pravedno sude. Znači, evo, samo da objasnim, vidim da niste do kraja razumijeli ovo Eloah. Znači, to je izobličeno ime. Znači, kad gledate islam kao religiju, ona je nastala od toga da je, evo, Muhammed, znači, slušao što su pisali, što su govorili židovi i što su govorili kršćani. I onda je napisao knjigu Kur'an. I ta knjiga je protivna Bibliji. Ona izobličuje sve, tako da su oni izobličili ovo ime koje Biblija spominje. Znači, to moramo jasno reći da, znači, svi ti tekstovi koji se nalaze u Kur'anu, ja sam malo čitao, to su prerađeni tekstovi iz Starog zavjeta i Novog zavjeta. Znači, to je nešto što je đavo izokrenuo i želi prikazati, znači, izokrenuo Božju riječ i izvrnuo sve ono što Biblija govori. Tako da možemo sa sigurnošću reći da je to, znači, lažna religija, i lažne religije sve uvijek imaju nekakve knjige na koje se pozivaju. Po uzoru, kao što mi kršćani imamo Bibliju. Recimo, ne znam, Mormoni imaju knjigu Mormona. Tu si vuku one najveće doktrine. Islam ima Kur'an. Onda ove istočnjačke religije imaju Vede i tako dalje, te ta razna pjevanja. Znači, sve one se temelje na nekakvim zapisima, više manje. Neke, recimo, lažne religije, isto tako koriste Bibliju, ali izvrću Bibliju. Recimo, pogledajte Jehove svjedoke. Oni su napravili neku svoju Bibliju i nazvali su ju Novi svijet, kao Novi zavjet, Novi svijet. Oni su isto, znači, izobličili tu izvornu Božju riječ. No evo, da se vratimo na ovaj naš tekst, malo smo skrenuli. Znači, sljedeće što Jakov ovdje kaže, i to je upućeno svima nama, a to je da se strpimo. Strpite se, braćo, jer se dolazak Gospodina približava. Dolazak Gospodina se približava. Znači, Bog dolazi i dolazi na ovaj svijet da bi, znači, presudio i osudio sve ono što je loše. I evo, taj Kristov dolazak se dijeli na dva dijela. To znate, znači, prvo, Krist dolazi u oblacima i uzima crkvu. Onda Krist dolazi, znači, kao Gospod nad vojskama. Onda dolazi kao Bog nad bogovima i Gospoda nad gospodarima. I to je taj Kristov dolazak. Znači, kad govorimo o Kristovom dolasku, moramo razumjeti da se radi, znači, o dva dijela tog dolaska. Evo, pogledajte ove stihove iz 1. Korinčanima. Poglavlje 1, stihovi 6 i 7. 1. Korinčanima. Thank you.
ovdje Pavao govori o dolasku Isusa Krista. Kao što se svjedočanstvo o Kristu učvrstilo vama, tako ne uskodjevate ni u jednom daru dok čekate dolazak gospodina našega Isusa Krista. Mi kao kršćani čekamo dolazak gospodina našega Isusa Krista. Mi ne živimo za ovaj svijet. Mi živimo za onaj trenutak kada će doći Isus Krist. I Bog nam je dao sve da možemo do tog trenutka preživjeti. Da možemo živjeti na ovom svijetu. I ako si kršćanin koji živi za ovaj svijet, nećeš imati blagoslov. Čitali smo prošli puta, tko želi biti prijatelj svijetu, neprijatelj Boži postaje. Mi ljudi ne živimo, braćo i sestre, ne živimo za ovaj svijet. Mi jedva čekamo da dođe Isus. Ako je Duh Sveti u nama, on i dalje govori, dođi Isuse. Tako završava Biblija, dođi Isuse. Mi jednostavno vapimo i molimo. I ima čak jedno mjesto da požurujemo dolazak Isusa Krista, kaže na jednom mjestu Biblija. Da požurimo taj dolazak. Mi bi htjeli da Isus dođe, ja bih htio da Isus dođe sutra, da Isus dođe danas. To bi bilo najbolje, to bi bilo rješenje za nas i za ovaj svijet. I svi problemi bi nestali odmah, znači, i mi bi slavili s Bogom zajedno i bilo bi nam jako lijepo. Ali imamo jedan posao koji moramo napraviti. Dok čekamo dolazak Isusa Krista. I evo pogledajte što kaže druga Petrova. Druga Petrova poglavlje 1 stih 16. Biblija kaže: jer kad smo obznanili snagu i dolazak gospodina našega Isusa Krista, nismo slijedili podmuklo smišljene bajke, nego smo bili očevici njegova veličanstva. Ovdje Šimon Petar, apostol Isusa Krista i kršćani koji su bili s njim, oni su obznanili snagu i dolazak gospodina našega Isusa Krista. Braćo i sestre, mi smo pozvani obznaniti snagu i dolazak našeg gospodina Isusa Krista. Mi smo oni koji trebamo reći ljudima, ljudi, Krist će doći, ovaj svijet neće trajati vječno. Kad Krist dođe, bit će kraj ovom svijetu. Ljudi, nemojte živjeti za ovaj grešni svijet, za užitke ovog svijeta, nego živite za Boga. Za ono što je Bog pripremio za one koji ga ljube. To je ono što mi trebamo obznaniti. Ovdje kaže snagu. I tome smo govorili. Snažan je naš Bog. Velik je naš Bog. Bog svake sile. Bog svesilni. Bog koji je najjači. Nije naš Bog nekakav slabić. On je najjači. I on će doći i on će pokazati. I zato nam Jakov kaže, strpite se braćo, dolazak gospodnji se približio, blizu je dolazak gospodnji. Još malo se strpite, još malo izdržite. Poruka pisana prije 2000 godina. I danas ista ta poruka, malo još izdržite. Amen. Znate kako su prvi kršćani živjeli? Kao da će sutra Isus doći. Amen. Isus je rekao, ja ću se vratiti. I oni su to povjerovali, doslovce. Nisu rekli, e, sad će za 1000 godina. Oni su vjerovali da je sutra to moguće. Amen. Da se Isus vrati. Amen. Tako i mi moramo živjeti. Moramo živjeti kao da će sutra Isus doći. I onda nam je ono najvažnije, nam postane prvo u našem životu. Ako razmišljaš, sutra će doći Isus. Razgovaram tu s nekim društvom. Što ja tom društvu, prijatelju, rodbini, rođaku mogu reći? Mogu mu reći, čovjek, moraš se spasiti, sutra dolazi Isus. Naravno, možda to neće biti sutra, ali mi trebamo tako živjeti kao da će biti sutra. Pa može biti. Sigurno da može biti. Živimo u vremenima kad je praktički sve ispunjeno.
sve što se tiče crkve je već više manje ispunjeno. Jer neke stvari možda i ne razumiju u otkrivenju da će se ispuniti prije uznesenja crkve ili posle. Neke ne razumijem, budimo iskreni. Ja sam puno čitao otkrivenje, puno sam čitao komentara i mogu vam reći da ne razumijem sve stvari. I ne znam točno što se odnosi na, na znači taj uznesenje crkve, a što se odnosi i koja je poruka za kršćane, a koja je poruka za židove. I ponekad nije to sasvim jasno kad Isus govori. Da li Isus govori židovima? Jer znamo da će židovi ostati na ovoj zemlji nakon što će crkva biti uznesena. Ili se to odnosi na kršćane? To isto nije sasvim, bar meni jasno. Možda neki misle da je sve jasno, ali evo, nek mi to dokažu. Nek mi argumentiraju. Jer ima puno stihova koji se mogu dvojako tumačiti. I ne možemo reći, je, ovo se baš tumači za crkvu, a ovo se baš odnosi na židovski narod. I tako dalje. No evo, u svakom slučaju, hoću vam reći, trebamo živjeti kao da će sutra Isus doći. To je ono najvažnije. I evo, treća stvar, znači, kaže ovdje, blaženima nazivamo one koji su ustrajali. Znači, trebamo ustrajati. I strpljivost i ustrajenost idu zajedno. Kad smo strpljivi, onda ćemo izdržati. I zato trebamo biti oni koji će vjerovati ono što kaže Biblija. I gledati sve ono što se događa oko nas. I to će nam onda ojačati vjeru. I dati taj plod u našem životu, taj plod duha. Da budemo ustrajni i strpljivi. I evo, pogledajte još stih 1 za kraj iz Rimljanima poslanice, poglavlje 12. Rimljanima 12. Ovo je jako dobro poglavlje i svakome bi preporučio da si pročita, znači, doma ovo poglavlje. Znači, 12. poglavlje, ako imate vremena, pročitajte si doma. Ovo je, po mom mišljenju, sažete najvažnije upute za svakog kršćanina. Stvarno jako dobro, ali evo da ne čitamo sve, pročitat ćemo samo, samo stih 12, koji kaže: u nadi se radujte, u nevolji budite strpljivi, u molitvi ustrajni. U nadi se radujte, u nevolji budite strpljivi, u molitvi ustrajni. Znači, strpljivost i ustrajnost i nada. Imamo nadu i zbog te nade i zbog te vjere možemo biti i strpljivi i ustrajni. I evo da ponovim za kraj. Bog je pravedan Bog. I Bog je onaj koji će pravedno prosuditi sve što se događalo na ovom svijetu. I Božja volja je da se svi ljudi spase. Božja volja je da se spase i siromašni i bogati. Božja volja je da svaki čovjek prihvati njegovog sina kao svog spasitelja. Oni koji su prihvatili, oni postaju djeca Božja i zato ovdje ih Jakov naziva braćom. I mi smo rekli braća i sestre, mi se trebamo strpiti jer se dolazak Gospodnji približava. I na jednom mjestu čak kaže: radujte se jer evo, vaše otkupljenje je blizu. Bog će nas otkupiti kroz svoj dolazak. I da bi to se ostvarilo, trebamo biti strpljivi i ustrajni. Znači, ustrajni u molitvi, u činjenju dobra. I sjećate se onaj stih isto iz Jakovljeve: ne posustajte činiti dobro. Znači, ne posustajte činiti dobro. I nek nam Bog pomogne da budemo kršćani koji će biti strpljivi i ustrajni. Amen.